Juaneta. To je resni, kako je ima da ovdje? Šta treba? Sreć me nagrado na tam bolj. Šta treba? Pare, put u Keniju, vodeni krevet, šta hoćeš? Ma, banja male, ti nije će brej. Oh. Sređeno. Tu ni vjetre, malo preko jetre. Tu ni vjetre, malo preko jetre. Umrijeću od bola, umrijeću od bola. Iskorjelo sve od alkohola.